Veoma smo sretni što smo još jednom u mogućnosti da pomognemo školama I mladima na Kosovu. U godinama ranog odrastanja važno je da se uči o zakonu I opasnostima koje mogu da sretnu ili vide u društvu I kako da se nose sa tim. Uvijek smo dočekani sa znatiželjom I pitanjima I veoma inspirativno informisati mlade I raditi sa njima.